Redakcija portala se ograđuje od stavova i mišljenja iznesenih u tekstu i komentarima. Svi stavovi i mišljenja komentatora odražavaju stavove i mišljenja isključivo onih koji ih postavljaju. Komentari u kojima se na bilo kojoj osnovi vrijeđa ili narušava integritet i ličnost pojedinca ili grupe ljudi bit će sankcionisani, kao i autori tih komentara. Ljekovita svojstva smokve. Bilo svježa ili sušena, smokva je bogata brojnim, zdravim, fitonutrijentima, antioksidansima i vitaminima. Sočna i slatka smokva jedno je od prvih voća u kojemu su naši drevni preci uživali. Na Bliskom istoku pronađeni su ostaci smokava starih preko 11.000 godina. Moguće je da su ljudi uzgajali smokvu prije pšenice, ječma i mahunarki. Osim na Mediteranu, smokva se danas uzgaja u mnogim zemljama svijeta na obje polutke. Najraširenija i najpopularnija vrsta je obična smokva. Svake godine može dva put rađati po nekoliko stotina plodova raznih veličina i boja. Zrela smokva ima oblik zvona ili kruške sa sočnim mesom u unutrašnjosti. Unatoč niskoj kaloričnosti, samo 74 kalorije na 100 grama, smokva sadrži topiva prehrambena vlakna, minerale i vitamine. Svježe su smokve cijenjene zbog obilja antioksidansa kao što su karoteni, tanini, lutein i hlorogenska kiselina. Povrh toga, svježe smokve sadrže visoke količine antioksidanskih vitamina kao što su vitamin A, E i K. Antioksidansi nas štite od slobodnih radikala, čije razorno djelovanje može dovesti do prijevremenog starenja, demencije, srčanih bolesti i karcinoma. Ujedno, istraživanja ukazuju da hlorogenska kiselina uravnotežuje razinu šećera u krvi. Smokve kao i druge namirnice bogate vlaknima pomažu u mršavljenju i održavaju željenu težinu. U smokvama su pronađeni i spojevi s antikarcinogenim djelovanjem, benzaldehid i kumarini. Preliminarna zdravstvena istraživanja su potvrdila potencijalno djelovanje ovih spojeva na karcinome prostate i kože. Smokve rješavaju problem kurih očiju i bradavica. Preko noći stavite na pola prerezanu svježu smokvu na bolno mjesto, ujutro uklonite smokvu i operite stopalo u vrućoj vodi. Nakon toga pokušajte ukloniti kurje oko, odnosno bradavicu. Teži slučajevi mogu zahtijevati i do 5 noćnih liječenja. Suhe smokve. Koncentrirana superhrana. Suhe smokve visoko su koncentrisan izvor minerala, vitamina i antioksidanasa. Imaju više kalorija od svježih, 249 kalorija na 100 grama.
I svježe i suhe smokve sadrže značajne količine vitamina skupine B, kao što su niacin, piridoksin, pantoten i folna kiselina. Ovi vitamini sudjeluju u metabolizmu ugljikohidrata, bjelančevina i masnoća. Beta kompleks je značajan za moždanu funkciju, osobito za dobro raspoloženje. Suhe smokve obilan su izvor minerala kalcija, cinka, kalija, selena, željeza i bakra. Željezo i bakar potrebni su za stvaranje crvenih krvnih zrnaca, dok je kalij važan sastavni dio ćelija i tjelesnih tekućina, te pomaže u regulaciji srčanog ritma i krvnog pritiska. Kuhane smokve kao čaj pomažu kod moždanih bolesti, upale grla i pluća. I lišće je ljekovito. Lišće smokve je već odavno poznato zbog svojih ljekovitih svojstava. Liječi bronhitis, bradavice, cirozu jetre, visoki pritisak, kožne probleme i čireve. Ali novost je da je lišće smokve također izuzetno dobro za dijabetes. Obično se koristi sok lišća smokve, koji se uzima odmah nakon ustajanja uz doručak. Možete također prokuhati lišće smokve u vodi i piti kao čaj. Čaj od lišća smokve protiv dijabetesa. Dvije čajne kašičice suhog lišća smokve prelijte šalicom 200 ml kipuće vode. Pokrijte i ostavite 10 do 15 minuta, zatim procijedite. Svakog jutra popijte jednu čašu ovog čaja uz doručak. Kupovanje i čuvanje. Smokve su dostupne cijele godine, ali najbolje su između maja i novembra. Prije branja potrebno je pustiti smokve da potpuno sazriju na stablu. Možete ih jesti svježe ili osušene na suncu ili umjetnim putem. Kupujete li svježe smokve? Tražite zreli primjerke koji su meki na dodir i ispuštaju ugodan slatkast miris. Izbjegavajte jako mekane i nagnječene, kao i nezreli plodove, jer bi vas razočarao njihov neugodan okus. Svježe smokve brzo se kvari, pa ih valja odmah pojesti ili spremiti u hladnjak, gdje se mogu držati do 3 dana. Sa suhim smokvama nisu potrebne jače mjere predostrožnosti, jer na suhom i hladnom mjestu traju do 8 mjeseci. Spremate li se jesti svježe plodove, operite ih u hladnoj vodi i nježno osušite mekom krpom. Nekoliko prijedloga za serviranje. Smokve su slatke i sočne, pa su dobre za jelo bez ikakvih dodataka, ali možete ih kombinirati i s drugim namirnicama. Svježe smokve prikladan su dodatak salatama, kolačima i sladoledima. Suhim smokvama možete obogatiti sendviče, ali i kolače raznih vrsta. Pripremate li kašu od zobi ili neke druge cjelovite žitarice, ubacite par suhih ili svježih smokava. Svježe smokve, punjene kozijim sirom i isjeckanim bademima, mogu poslužiti kao predjela ili deserti.
Napomena. Smokve mogu osjetljivim pojedincima izazvati alergijsku reakciju, čiji su simptomi povraćanje, proljev i svrbež. Šta sadrže smokve? Hranjive tvari u smokvama na 100 g su ugljikohidrati, bjelančevine, masnoće, vlakna, folacin, niacin, piridoksin, pantoten, vitamin C, vitamin K, kalij, kalci, magnezij, cink, bakar, željezo.